Dragi Varaždinke i malo manje dragi Varaždinci, dobro vam večer i dobrodošli. Moje ime je Tarik, a ovaj skup i razlog našeg okupljanja je podrška predsjedničkom kandidatu, gospodinu Ivi Josipoviću. Hrvatska mora biti pravedna zemlja. Hrvatska je zemlja vrijednih, marljivih ljudi. Ljudi koji žele raditi, ljudi koji žele mir, sigurnost, ljubav za svoju obitelj. Korupcija je najveće zlo. Korupcija je zlo koje godišnje otima ogromne novce Hrvatskoj, novce koje bismo mogli upotrijebiti za mlade, za kulturu, za znanost, za gospodarstvo. Dragi prijatelji, ja znam da je pravda u vašim srcima. Pravda je u mom srcu. Zasviramo zajedno večera, zapiramo za pravdu, za pobjedu. Hvala. Evo ovako, ja kažem prav, a vi da. Može? Prav! Prav! To je to. Dami i gospodo, na slučaj da ste u žiriju za predsjednika države, koje bi ocjenu dobio gospodin Josipović? Čistu desetku. Dragi moji, ove moje predivne 2011 za čistu desetku, uvjerite se, uvjerite.